shit's good. Što se radi umjetniku koji je prije svega volio prirodu. U prirodi je nalazio ljepotu. A druga stvar, što je svoj posao radio sa velikom strašću. Bio je ono čime je bio posvećen, unosio je cijelog sebe i svu strast. I što evo 130 godina poslije njegove smrti radimo nešto što je jedan svevrstan omaž upravo tom umjetniku i njegovom stvaralaštvu. Jako sam sretan zbog toga. Thank you.